Danas ću pogasiti igrice koje su najbolje za Android telefon. A to su Clash Royale, End to Die, PoW i Smash Hit. Sad ću malo vam pokažem Smash Hit, pošto sam ostale igrice pokazao. Pogledajte kako je pucam. Gledaj ovo. Ama nastavi. Ovo mi je prvi stage. A ja sam došao do ko zna kog checkpointa. Sve će ovo izjevem po klip. I evo to sve te igrice. Ostavit ću bez znaka.